Na ovogodišnjem osmom međunarodnom trofej Amater kupu kao i prošle godine natjecalo se pet kategorija. Tako su nastupili stariji i mlađi pioniri, limači, limačići i predlimačići. Prema tome, u svih pet kategorija ukupno je bilo 45 ekipa, što je za pet ekipa manje nego prošle godine. Tako kod starih pionira nije došla Modrića, a kod predlimačića Garić iz Garešnice, dok su mlađi pioniri Slavena iz Ljupine umjesto u nedjelju na turnir došli u subotu, kada na programu nije bilo njihovo natjecanje. Odaziv je uvijek dobar, kod nas je na vas uvijek dobar odaziv, jedno što je vruće uvijek, to je najveći problem, ali dobro, ajde, riješimo i to malo vode, tako uvijek ima nešto hladno za popit, ali uglavnom dobro je sve, teren odličan, sve je dobro. Bili smo u Vinkovcima, bili su u Splitu, bili smo, znači stalno je svaki vikend je po 2-3 turnira u različitim kategorijama. Sljedeći vikend isto turnir, da, mislim da još sljedeći vikend turniri i to je to, onda je stalno, da. Zbog dolaska ekipe iz Nemile, u blizini Zenice ovogodišnji osmi trofej Amater Kup imao je i međunarodni karakter. Premda vodstvo nogometnog kluba Nemila nije bilo zadovoljno da njihovi limači dođu na Jelas, trener Adnan Musa Efendić okupio je dječake, te su na njegovu inicijativu ipak došli na ovaj turnir. Počela je preko prvog našeg turnira u Nemili. To je prvi put od kako klub postoji da smo organizovali turnir. I htjeli smo nešto da to bude drugačije od ostali i onda sam se sjetio ovdje prijatelja Kenana Mujčina koji nas je povezao sa ovim dobrim predsjednikom ovdje koji nam je došao sa djecom svojom i kad je on nas pozvao normalno ne je razloga da ne dođemo i doćemo uvijek. Mi hodamo svugdje i to i roditelj, da nemam roditelja kakvi jesu ovi sa mnom, sigurno mnogo turnira ne bi obišli da nema ti roditelja. Uz Nemilu iz BiH tu su bile ekipe iz Osječko-Baranjske, pa Vukovarsko-Srijemske, Požeško-Slavonske i najviše iz Brodsko-Posavske županije. Tako su od klubova izvan domaće županije bili Osječki grafičar Vodovod, Pacer Tisa iz Đakova, Dilj iz Vinkovaca, Slavija iz Pleternice i Mladost iz Pavlovaca. Domaćin turnira Amater imao je sve ekipe u svih pet kategorija, dok su samo u starim pionirima imali jednu momčad, a u preostalih četiri po dvije postave. Bile su dobre utakmice i neke sam obranio šuteve, a pobjedili smo, neke smo pobjedili utakmice, neke smo izgubili, nekoliko smo primili golova, a na turniru je bilo dobro. Prvog dana održan je turnir u najstarijoj kategoriji za starije pionire koji su 2007. i 2008. godište. Među 12 klubova do naslova je došao Amater koji je u finalu golom Kevina Stojanovića sa 1-0 sladao osječki grafičar Vodovod. Za treće mjesto je Svačić iz Starog Slatnika s 3-1 nakon penala bio bolji od Oriolika iz Orijovca. Prošle godine stariji pioniri Amatera u finalu su poraženi od Garića iz Garešnice, dok su ove godine osvojili prvo mjesto na svom turniru. Dobro, ja sam rekao dečkima, tu mi je 2007. izlazna generacija, znači prelaze svi u kadete, rekao sam dečku, pustite se, igrajte nogomet, to vam je vjerojatno zadnji turnir, jer za njih više nema. I evo, stvarno, od prvog do zadnje utakmice baš se vam pokazalo da su dobro odigrali, svi su dali sve od sebe, lijepo nogomet prezentirali se i na kraju to zasluženo, osvojili prvo mjesto. Čestitao bih svim ekipama koji su bili, pogotovo našim gostima iz Osijeka, Grabče Rodo, koji je bio stvarno dostojan suparnik u finalu. Među mlađim pionirima koji su 2009. i 2010. godište u konkurenciji 8 klubova također je slavio Amater i to prva njihova ekipa koja je golom Antonija Manota u finalu sa 1-0 pobjedila Posavinu iz Velike Kopanice. Za treće mjesto je druga postava Amatera sa 3-1 nakon deveteraca poražena od grafičar Vodovoda iz Osijeka. Među limačima koji su 2011. i 2012. godište mogu igrati i djevojčice zajedno s dječacima, dok među njima zapažene nastupe ima Dora Drmić iz Vinogorca. Pa ja sam u nogometu 6 godina, od samog početka sam u Vinogorcu i danas smo pobjedili 1-0 sa Nemilom iz Bosne. Počela sam se baviti u 9. mjesecu 2015. Većinom sam nazad, ali nekad znam biti veza. Pa sada već idem nekada za Viktoriju i Karat Van, ali da pokušavam što više biti u nogometu. Na kraju je kod limača Vinogorac došao sve do finala u kojem je protiv Novogradiške Sloge u regularnom dijelu završilo 0-0. Nakon izvođenja deveteraca naslov je sa 3-1 u ovoj kategoriji otišao u Brodsko Vinogorje.
Deveterci su se izvodili i za treće mjesto, a tu je Svačić i Staroslatnika sa 6-5 bio bolji od amatera. Među Limačićima koji su 2013. i 2014. godište i mlađi dominirala je Marsonija, koju vodi Stjepan Smajić. Oni su iz 6 utakmica na cijelom turniru zabilježili svih 6 pobjeda uz gol razliku 17-0, dakle nisu primili gol na turniru. Limačići Marsonije su u finalu sjajnim golom Teja Matanovića pobjedili Grafičar Vodovod. U susretu za treće mjesto amater je sa 1-0 sladao Željezničar. U najmlađoj kategoriji pred Limačića koji su 2015. godište i mlađi među 7 klubova u prvom dijelu turnira najviše je pokazala Slavija iz Pleternice. Stari smo sportski prijatelji i drago nam je uvijek ovdje doći na ovaj turnir, pogotovo koji je tradicionalni i koji okuplja puno djece i sa više strana. A to je za djecu posebni doživlja i tu se stvaraju posebna prijateljstva koja ostaju za cijeli život. E, tu je baš posebna stvar strpljenja i upornost i ispravljanje grešaka, ali nekako uspjevamo još to, naravno uz pomoć roditelja. Pred Limačić i Slavije dobru igru iz grupnog dijela nastavili su i u finalu u kojem su sa 1-0 golom Leonarda Leškovića svladali Marsoniju. U utakmici za treće mjesto Grafičar Vodovod iz Osijeka je nakon 0-0 u regularnom vremenu bolje izvodio deveterce od amatera za pobjedu sa 3-2.